Ovo je doslovno džins diplomom, i to svjetski priznatom, a što je najvažnije, domaće proizvodnje. Sve što proizvedu većinom plasiraju na strano tržište. Pink Robin je drugačiji po tome što je džin s okusom, aromatizirani džin sa aronijom. Znači nema dodatnih šećera, aroma, bojla, nego sve dolazi prirodno od aronije. Znači on se macerira nakon destilacije u aroniji mjesec dana. Za razliku od nagrađenog džina, ova se Malvazija bori za šampiona i bere se noću kad su temperature niže. Niske temperature, one se čuvaju u toku prerade, dobro tijelo, dobre profume. Ako beremo ručno, onda se to berba oduži i dok je dođe do podruma, više nije to to. Ja sam zadnjih godina berem sa strojnom, strojna berba, koja mi omogući, recimo, vinograd, bačva, 20 minuta. O nadaleko poznatoj gastrodeliciji tartufu znamo gotovo sve. Jednu od najskupljih gljiva bez istančanog životinskog njuha gotovo je nemoguće pronaći, a potražnja iz godine u godinu raste. On se najbolje sljublje sa recimo sirevima, sa salaminom, sa maslinovim uljem. Mi imamo u ponudi maslinovo ulje sa tartufom. Imamo znači tartufat, umak od tartufa, gdje se sljublje odlično sa paštom i naravno paše uz vino. Vjerujem da plasman nije problem. Nije problem, ne. Plasman nije problem. Mi smo uglavnom orijentirani na vanjsko tržište i ovo nam je u biti prvo izlaganje po Hrvatskoj. Kako bi prvi posjet Hrvatskoj Rijeci bio čim upečatljiviji, brinu naši turistički vodiči, koji već godinama svjedoče sve traženijoj kvarnerskoj kuhinji. Ja sam imao malo prije austrijsku jednu grupu i oni su se veselili slobodnom popodnevu i ideji da će ići na škampe, da će prošetati, da će doživjeti prava vina. Sve do sad nabrojeno u jednu veliku priču s 40 izlagača uspjeli su uklopiti organizatori Wine Enogastro VIP eventa. Osim edukacije imat ćemo znači jako puno naših povezivanja, znači naših ugostiteljstva, znači gosti, ugostitelji, hotelijeri koji će se povezati, znači da bi oni mogli svoje proizvode što bolje plasirati u te ugostiteljske objekte. Težimo našim hrvatskim proizvodima da što više njih plasiramo u naše ugostiteljstvo i naš turizam. Riječki turizam već godinama raste, a od nedavno restorani su uključeni u brendiranje putem projekta gastronomskih luka. Meni je izuzetno drago da se puno njih uključilo u taj projekt, koji su se odlučili za jednu od brojnih luka, kao što je obiteljska luka, poslovna luka ili luka vinskih znalaca i takvih luka posebnosti. I na taj način vrlo jasno poslali poruku koje krajnje kupca očekuju u tom objektu i što tamo može taj gost očekivati. Gotovo polovina hrvatskih turista ima mjesečna primanja na razini kućanstva više od 3000 eura, dok gotovo 20% turističkog budžeta potroše na hranu i piće izvan smještajnog objekta. Dovoljan razlog za još značajniji gastro iskorak Kvarnera.